Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za još jedan tjednik Kronike Velike Gorice. Ostanite s nama do kraja emisije. Evo što donosimo. Početkom tjedna počela je izgradnja rotora u Gradićima. Radovi bi trebali biti gotovi do kraja godine, a za to vrijeme na snazi će biti posebna regulacija prometa. Raskrižje Gradičke, Željezničke i ulice Kralja Tomislava u Gradićima poprima novi izgled. Nakon niza prometnih nesreća koje su se upravo ovdje dogodile, odlučeno je da se na tome mjestu napravi kružni tok. Radovi su počeli u ponedjeljak, a rok za dovršetak je 40 radnih dana. Mora se izmaknuti postojeći rubnjaci, ulazimo u dijelove pješačke staze, morat ćemo jedan dio oborinske kanalizacije samo izmaknuti drenažne cijevi, izmaknuti struju i telefon. Ne? To moramo i u centru kad ćemo raditi, bit će malo komplicirano, ali u svakom trenutku će se moći obilaziti oko nas. Zato molim još jedanput ljude koji se voze da obrate pozornost, smanje brzinu i pripaze na radnike koji će tam raditi. Radnici će trebati izmaknuti i dva stupa javne rasvjete. Unatoč kišnom i hladnom razdoblju koje dolazi, Vugrinec vjeruje u svoje iskusne radnike, pa se nada dovršetku radova i prije roka. Ukupna vrijednost je oko 600.000 kuna. S motrom velikih i malih vozila zimske službe VG Komunalac pokazao je čime će sve raspolagati ove zime, kao i prijašnjih sezona. U punoj pripravnosti bit će do sredine travnja sljedeće godine. U stanju pripravnosti je 100 ljudi, 43 ekipe velike zimske službe i 18 ekipa male zimske službe. Na raspolaganju im je 1200 tona soli i 600 kubika sipine. Spremni na sve zimske uvjete moraju biti od 15. studenog do 15. travnja sljedeće godine. Održavat će oko 590 km prometnica i 558 km pješačko-biciklističkih staza. Na prvom, drugom prioritetu zimska služba izlazi na teren odmah prilikom početka padalina, dok treći prioritet, to su mjesni odbori, nakon što padne 5 cm na snijeg, onda izlazi traktoristi i počnu čistiti mjesni odbori. A prvi, drugi prioritet, to se radi o prometnicama, bivšim županijskim lokalnim prometnicama i prometnicama koje su bitne za grad, koji su nekada bili prvi prioritet. Mi izlazimo nakon, recimo, 2-3 sata početka padalina, preventivno posipavamo i da ne dođe do smrzavanja. Posebno se održavaju i nadvožnjaci kojima se treba opreznije voziti čim se temperatura zraka približi nuli. Vozačima pomažu i dojavljivači koji signalizacijom upozoravaju na uvjete na cesti. Komunalno poduzeće kao i grad Velika Gorica učinili su uistinu sve što je u njihovoj moći kako bi naši sugrađani bezbrižno mogli dočekati moguće vremenske nepogode, dakle kada govorimo najviše tu mislimo na moguće padaline oborine snijega. Obogaćena je zimska služba, svake godine vidimo ovdje koji obilazimo redovito, dolazimo da su novi strojevi, novi posipači u velikoj i maloj zimskoj službi, tako da mi očekujemo da će na zadovoljstvo naših sugrađana velika i mala zimska služba biti na vrhuncu, na visini zadatka, te da će sugrađani biti zadovoljni i da ih neće da će normalno se kretati promet i sve one funkcije koje građani trebaju i kada budu velike oborine. U svakom trenutku građani mogu kontaktirati dežurni operativni centar VG Komunalca i prijaviti neke probleme. Perić je pozvao sugrađane na suradnju te podsjetio da oni koji su dužni redovito čiste snijeg ispred svojih domova, te je apelirao na vozače da na vrijeme pripreme svoja vozila za zimske uvjete na cesti. Nasilje nad starijim osobama nedovoljno je prepoznato u društvu, iako je dosta prisutno. Poražavajuća je činjenica da 90% počinitelja dolazi iz kruga bliskih osoba. Nasilje nad starijim osobama je svakodnevno. U gotovo svakom slučaju počinitelj dolazi iz kruga obitelji i bliskih osoba. Žrtve najčešće nisu sposobne obraniti se same od nasilnika jer su fizički slabe, nemoćne i bolesne, a u dubokoj starosti nerijetko i dementne.
kako se radi o širem društvenom problemu, jer je ponašanje prema starijim osobama odraz onoga što društvo misli o njima. Udruga socijalnih radnika na području Zagrebačke županije provodi projekt Prepoznaj, djeluj, promijeni, kako bi osvijestila javnost o nužnosti promjena ponašanja prema starijim osobama. Predavanje na tu temu održano je i u Velikoj Gorici. U brojnim promjenama u društvu ili promjenama koje dolaze same po sebi ne vodimo dovoljno računa o tome kako se u tim promjenama snalaze osobe starije životne dobi i kako one zapravo žive s tim promjenama. Vi danas imate osobe stare, dakle umirovljenike koji su negdje najrizičnija skupina u društvu, gledajući da su radeći cijeli radni vijek zapravo spali na mirovine s kojima ne mogu zadovoljiti svoje osnovne životne potrebe. Najprisutnije nasilje nad starim ljudima je psihičko nasilje, zatim ekonomsko te fizičko nasilje. Karačić je istaknula da su se oni kao struka ohrabrili govoriti o još jednom nasilju koje je tabu tema, a to je institucionalno nasilje. Mi smatramo kao strukovna organizacija da je vrijeme da se ukaže na to, da se struka treba osnaživati da bi se smanjili rizici za nasilje nad starijim osobama u institucionalnim okvirima, dakle u domovima socijalne skrbi, u udomiteljskim obiteljima, tamo gdje su oko njih, ajmo reći, službene osobe koje zapravo to njegu nad starijim osobama obavljaju kao svoj posao. Na predavanju je naglašeno da je nasilno ponašanje odabrano ponašanje za kojeg nema opravdanja, ali se ono može promijeniti, te da je za njega uvijek odgovoran počinitelj, a ne žrtva. U Mičecu je održana 20. Turopolska večer. Posebna po mnogo čemu privukla je velik broj posjetitelja, pa tako i našu ekipu. Nedjelju poslije podne društveni dom u Mičevcu bio je popunjen do posljednjeg mjesta. Svi su htjeli doći na 20. Turopolsku večer koja se, za razliku od dosadašnjih, nije održala u muzeju Turopolja. Ova je bila po mnogo čemu posebna. Predsjednik ogranka Matice Hrvatske Velika Gorica Stjepan Rendulić predložio je udrugama da zajedno djeluju na turopolskim večerima koji će se održavati u okolnim naseljima grada. Po mojem sudu je to veliki iskorak i to je veliki plus, jer je to, ponavljam, zajedništvo udruga u jednom projektu. Pozdravljam ove visoko pozicionirane i ove nisko pozicionirane, ove plemenite i ove neplemenite. Sve skupa vas lijepo pozdravljam još jedan put. Od početka se na Turopoljskoj večeri mi smo onda govorili da je to domaći jezik, da je to turopoljski govor, da je to kajkavski jezik, međutim sada je sve to skupa ovim priznanjem od ministarstva dobilo ime, a to ime je sada turopoljski dijalekt. U područnoj školi Mičevec već godinama posebno njeguju turopoljski izričaj kroz projekt Mičevečki kaj, prikupljanjem starih, zaboravljenih riječi. U sklopu projekta nastali su zavičajna slovarica i zavičajni riječnik, a učenici su na turopoljskoj večeri pokazali što su naučili. Sve korenje bi gliboko pustila, ne bi se bojala, čvrsto bi stala. Ogromnog srca pušala bi grane, kak ruke razigrane. Prvašići su izvodili zavičajnu slovaricu koja je nastala prije 2 godine, gdje smo osmislile da, znači, naša hrvatska abeceda bude popraćena riječima na kajkavskom i to izvorno mičevečkom. Likovni radovi koji su nastali u sklopu toga su nacrtala djeca, a stihovi koji prate svako slovo smo osmislile mi učiteljice. U društvenom domu, pored domaćina Kuda Mičevec, nastupili su OSS Buševec, Hrvatsko pjevačko društvo Kućani, njihovi pajdaši, Kud Nova Zora iz Donje Lomnice, Kud Velika Mlaka i Kud Pleso.
Ja sam u KUD-u od 5. godine i u KUD-u plešem. Bio sam dosta dugo u mlađoj dječjoj sekciji, na prošle godine sam sad krenuo u stariju dječju sekciju, a sada idem na sviranje. Prije sam isto išao, ali je prije bio drugi voditelj i nije mi se baš sviđao, sad kad je Vlado, ona mi se više sviđa. Nekada je naporno, ali je dobro, naučimo, kultura malo. Ja nikad nisam bio onak sportski tip, ali volim u KUD-u biti. Povodom obilježavanja 20. turopoljske večeri u Mičevcu je postavljena i prigodna izložba fotografija. Autori su KUD Mičevec i naš kolega Mario Žilec. Možemo reći da je ovo bila jedna predstava multimedijska, dakle prije svega za naše posjetitelje i drage goste pripremili smo jednu izložbu koja je vani izložena. Autor izložbe Mario Žilec i KUD Mičevec. Zatim smo pripremili dakle dramske predstave, pripremili smo dosta pjesme, dakle radi se o tome da smo turopoljski dijalekt kroz pjesmu, riječ, glazbu pokušali dakle prikazati publici. Djeca nove stvari, posebno one njima bliske, poput dijalekta svojih baka i djedova, brzo usvajaju, što daje nadu da će turopoljski dijalekt biti prenesen i na generacije koje tek dolaze. Prošlog petka klape Vinče Cegradelin nastupile su u društvenom domu u Mičevcu u sklopu Dučecovih spelancija. Bio je to drugi klapski koncert u Mraclino. Nakon što je početkom travnja u Mraclinu održan korizmeni klapski koncert, KUD Dučec odlučio organizirati još jedan. Prošlog petka zapjevale su dvije klape, a i ovog je puta publika bila i više nego zadovoljna. Sudionici su, možemo reći bez ikakvog pretjerivanja, najbolja hrvatska klapa zadnjih nekoliko godina, klapa Vinčace iz Novog Vinodolskog i također jedna vrlo kvalitetna klapa, također svojedobni pobjednici Omiša, klapa Grdelin iz Zagreba. Upravo je klapa Grdelin posebno vezana za Turopolje, jer su prije nekoliko godina izveli niz koncerata u Velikoj Gorici, a jedan album snimili su i u Buševcu. Mraclin je zapravo, ja bih rekao, jedno širenje područja nastupa. Naime, bili smo prije dosta godina vezani za Veliku Goricu, otpjevali smo i tematske koncerte tipa korizmenih napjeva. U crkvi u Buševcu smo, dakle u susjedstvu, snimili smo naš drugi ovaj CD, pa evo i ovom prigodom da se zahvalim i župniku i svima koji su nam tako ovako logistički tu pomogli. Tu je bio i naš stari član Dražen Kurilovčan koji nam je onda pomogao. Tako da se i mislim da je dobro taj cijeli klapski izričaj u ovom području ne samo grada Zagreba, nego recimo i županije pa i šire predstaviti i širiti. Bila je ovo ujedno prilika da se publici predstavi novi postav klape, izvedu nove pjesme te ponove stare. Jer nam je nekako ideja njegovati taj jedan tradicionalni klapski a cappella izričaj. Iako mi u našem repertuaru imamo i pjesama koje su recimo evergreeni pa su obrađeni za klapu, ponekad nastupamo i sa gitarom. Pa mislim, klapsko pjevanje je jedan poseban izričaj, dakle jedne, ja bih rekao, i duše i duhovnosti, koje je vrlo tipično za ovo naše podneblje. Klapa Grdelin pjevala je u Indiji, Sjevernoj Americi i u europskim zemljama. Klapa Vinčace osvojila je brojna priznanja i nagrade, a u Mraclin su stigli kao trostruki uzastopni pobjednici festivala dalmatinskih klapa Omiš po ocjenama struke. Čiji je pisac Ivo Andrić, pitanje je na koje mnogi danas traže odgovor na predavanju u Gradskoj knjižnici Velika Gorica. Pokušao ga je dati doktor znanosti Ivica Matičević iz Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti.
Povodom 125. godišnjice rođenja književnika Ive Andrića u gradskoj knjižnici održana je tribina pod nazivom Čiji je pisac Ivo Andrić. Na tribini je o Andrićevom djelu i pripadnosti govorio doktor znanosti Ivica Matičević iz Odsjeka za povijest hrvatske književnosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Ivo Andrić je srpski, hrvatski, bosansko-hercegovački i svjetski pisac. Pisac sa ovih prostora, u ime ovih prostora za cijeli svijet. To bi bilo najjednostavnije rečeno. On je interkulturalna činjenica. Dakle, nije jednoznačno čitljiv niti iz jedne od triju temeljnih književnosti, dakle, niti iz bosansko-hercegovačke, niti iz hrvatske, niti iz srpske. Matičević je rekao kako je Nobelovu nagradu Andrić dobio za čitav svoj opus, a ne samo za djelo Na Drini ćuprija. Kako je to tumačio Nobelov komitet za epski prikaz života svoga naroda, što je značilo svoga naroda, to sad mi možemo raspravljati, ali svakako i hrvatskog naroda. Matičević smatra da o književnosti treba govoriti što više, jer iako je Andrić dobitnik Nobelove nagrade, ta književnost nije dovoljno poznata. Smatra da se nakon posljednjih 20 godina o Ivi Andriću govorilo pogrešno, ali da se zadnjih 5 godina stanje normalizira, pa su tako izašle pojedine knjige te su održani simpoziji. Andrićevo djelo je zapravo izvanvremensko, ono je neuništivo, iako se opet vrijedi pitati, a sve to onda na crti određenih enigmi i kontroverzi koje prate neke dijelove njegova života i djela. Bili smo mi danas ovdje pričali o Ivi Andriću da on nije dobio Nobelovu nagradu. Ne znam, možda i ne bismo. Ipak, dijela ovog književnika koji je volio živjeti daleko od javnosti, posvećen pisanju, s odmakom vremena bivaju sve vrijednija. Velika Gorica uskoro bi mogla dobiti novi park velike 10.000 metara kvadratnih, no to ne bi bio običan park, već prvi pčelarski park u Hrvatskoj. Ideja je to koja se tek razmatra u gradu, a o čemu se točno radi, doznajte u nastavku. Velika Gorica uskoro bi mogla postati prepoznatljiva i po pčelarstvu. Razmatra se ideja da se upravo u Gorici sagradi prvi pčelarski park u Hrvatskoj. Inicijativa za izgradnju ovog specifičnog parka nastala je još prošle jeseni na studijskom putovanju u Bolonji. Tu se rodila ideja nekakvog parka koji bi mi mogli imati u Hrvatskoj, koji bi bio potpuno edukativan, koji bi bio skroz drugačiji od svega što na nekim ovim prostorima, ovim dijelu Europe postoji. Kako bi bio svrsishodan, park bi se morao prostirati na 10.000 metara kvadratnih. Iako postoje neke ideje gdje bi se mogao nalaziti, točna lokacija još se ne zna. No želja je da bude sagrađen baš u gradu, jer se pčelarstvo iz ruralnih sredina sve više seli u gradove. Pa sad, žao bi drveće i nisko raslinje koje je interesantno za nas pčelare, bilo bi potpuno edukativno, znači da bi za svaku biljku pisalo njezin latinski naziv, njezin naziv trenutni, zašto je ona bitna pčelarima, zašto je bitna drugim građanima, u koje vrijeme cvijeta, koliko pridonosi meda, peluda, da li ima nekakve alergene, nema. Tako. Znači skroz jedno edukativni park i skroz drugačije od svega ovoga što je postoji trenutno. Osim biljaka, pčelarski park sadržavao bi i razne oblike košnica. Kako su izgledale nekada, kako izgledaju danas, ali i kako će izgledati u budućnosti. Još uvijek nije odlučeno hoće li u parku biti živih pčela. Hoće li se kada i gdje izgraditi ovakav park, ovisi o gradu Velikoj Gorici, koji razmatra ovu ideju. Urbano pčelarstvo u Velikoj Gorici u posljednje vrijeme jako je popularno. Osim što se pčele uzgajaju na rubnim dijelovima grada, ima ih i u samom gradu. Unatoč tome, posljednjih godina zbog raznih bolesti virusa pčela je sve manje. Iako je uzgoj pčela vrlo zahtjevan posao, izuzetno je bitan za našu prirodu. Pčela je dobar bioindikator lošeg dešavanja u prirodi. Jer ako je u prirodi nešto loše, zagađeno, nama pčele strašno odumiru. I onda mi tu brzo reagiramo, znači aha, nešto ne štima. Ne znamo što je, ali nešto ne štima. I onda se u kratko vrijeme vidi zapravo što se dešava. Pa mislim da niko nije svjestan koliko su pčele važne. Jer od trenutnih usjeva 80 i nešto posto, za sada ne budem lagal, ovisi o pčeli. Znači o pčeli kao oprašivaču. Znači ako nema pčela kao oprašivača, nema ni tih usjeva. Tako da zapravo ni mi sami nismo svjesni koliko su pčele bitne u prirodi. Pčelarska udruga Turopolje broji više od 100 članova, kojima pomaže besplatnom posudbom opreme. Udruga se priprema za novu sezonu predavanja. U planu je 8 predavanja na kojima će sudjelovati vrhunski predavači s područja pčelarstva.
I bilo je to sve za danas. Ako ste nešto propustili, potražite nas na portalu i Facebooku Kronike Velike Gorice. Ponovno smo s vama za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!